day. Kár kogod? Yeah.
vidi. Uopće, biješ banjeski montaže. Ajmo, vedere, ti znaš eskimotirat. Znaš eskimotirat, ajde lijepo, realno je to. Eto, Saša ima video materijal dokaz. Evo, Bartos izvrno. Bartos je odplio tako ovakve stave. Neće. Ali ovo je bilo sa odgovorivanje od dna. I mlada dama, djeva sjedi na klupi i gleda. Suha. Hoće to tako. Da ti bude lakše, evo. Gemište te učeka, ne? Nije tak daleka. Vidiš, simpatične mladosti, bose, lijepo, lagano.